Hrvatskoj svakih sat vremena jedna osoba doživi srčani zastoj. Samo 2 do 5% preživi. U razvijenim zemljama taj postotak iznosi i do 50%. Potaknuti ovim poražavajućim statistikama, javna vatrogasna postrojba pokrenula je u suradnji s udrugom djelatnika hitne medicinske pomoći niz predavanja i vježbi. Dođemo i neki puta i prije ekipe hitne medicinske pomoći profesionalaca, dakle i već mi ne čekajući možemo spasiti čovjeka i održati ga na životu. Veliki broj slučajeva u kojima se smrt može izbjeći, a vatrogasci će uz pomoć educiranog osoblja steći znanje o pružanju pomoći unesrećenima. Ono što je jako povećava šanse za preživljavanje takvih ljudi je znači rano započinjanje kardiopulmonarne reanimacije, koja se sastoji iz dva segmenta, znači masaže, vanjske masaže srca pritiskom na prsni koš i davanje umjetnog disanja usta na usta ili usta na nos, jel? Zaprešić je prvi grad u kojem se edukacija održava, nakon čega slijede i ostali gradovi županije. Namjera je da se potaknu, da se sazna više, da se poradi na educiranosti ljudi i razvijanju svijesti o brzom pristupu reanimaciji. Nakon izgubljene utakmice od Osijeka, naši kuglači svladali su Zadar na domaćoj kuglani. Do zadnjih parova nije se znao pobjednik, ali su Fučkar i Funda dobro odradili posao i napravili razliku od 58 čunjeva. Unatoč teško izborenoj pobjedi protiv aktualnog prvaka, igrači nisu zadovoljni onime što su pokazali na stazi. Zadovoljnija sam nego prošle subote protiv Konikoma, iako i ovu subotu mislim da se može puno bolje. Odiralo je, recimo, ajde, 3 igrača su odirala dobro, ali 3, kažem, moralo bi bolje biti. U sljedećem kolu putuju u Osijek, gdje ih čeka Kandit Premier. Sljedeće kolo smo sa Kanditom, koji su treće do Zadara, mislim, promijenili su skoro cijelu ekipu, ostali su 1 i 2 igrača, tako da pobjeda ne bi trebala doći u pitanje u Osijeku. Zaprešićani osjećaju da nakon osvojenog 2. mjesta u Bolzanu na Europokalu ne igraju kao prije, ali imaju plan za popravak rezultata. Ne igra se dobro. Ne znam zašto, trenira se normalno sve, jedino, ne znam, fali, možda je malo problem u glavi, uglavnom očekujem da do kraja prvenstva da počnu normalnije igrati, onda da napravimo recimo taj pauza od mjesec dana, što je da napravimo nekakve recimo možda mini pripreme ili nešto da se ljudi malo skoncentriraju, da se drugi dio odigra bolje. Na međunarodnom modelarskom F1N i F1N 150 kupu za juniore i osnovnoškolce okupilo se 120 natjecatelja iz 10 klubova Hrvatske i Srbije. U obje kategorije nastupilo je po 60 natjecatelja. U toj kategoriji trenutno su najbolji Zaprešićani i nadamo se da će ostati tako do kraja, a u F1N kategoriji ima ih 60 također i nadamo se da ćemo biti dobri, a također smo među boljima mi iz Zaprešića. Domaći teren donosi neku prednost, poznamo dvoranu, znamo se prilagoditi visinama dvorane, različiti modeli za različite visine dvorana i znamo koliko trebaju modeli biti lagani i prikođeni dvorani. Naši su modelari uzeli prva mjesta u ukupnom poretku u obje kategorije. U F1N to su bili Damir Kosir i Luka Modrić, dok su u F1N 150 bili najbolji Igor Bombek i Robert Leško. Čaša vina ili pobjeda u golfu. Pred ovom dvojbom našli su se golferi koji su prisustvovali 7. predsjedničkom Martinje kupu. Kako se može zaključiti iz naziva, kup se organizira ususret Martinju, a ujedno označava i kraj još jedne uspješne sezone igranja golfa. Postoje jedno uvriježeno pravilo nakon, ajmo reći, završetka golferske sezone da predsjednik kluba organizira jedno druženje. Mi smo to još napravili povodom i Martinja, to jest, znači mlado vino, znači povezali smo golf i vino. Posebno pravilo Martinovo olakšanje omogućilo je igračima da biraju između ispijanja decilitra vina i upisivanja 2 boda manje ili nastavka igre, a evo za koju se opciju odlučio gradonačelnik. Kombinaciju jednoga i drugoga, kako nažalost imam malo vremena za igranje golfa, nisam baš očekujem neki posebni rezultat, ali malo kombinacijom čašicu mošta i koja loptica u rupu i vjerujemo svi zadovoljni. U utorak 8. studenog u 18 sati u gradskoj knjižnici Ante Kovačića održat će se predstavljanje knjige Željka Mišaka Vesela noć u Maksimirskom zvjerinjaku.
U srijedu 9. studenog u 18.30 u gradskoj knjižnici Ante Kovačića pionirka aromaterapije magistrica farmacije Mara Doljak održat će predavanje Snažan imunitet prirodno i jednostavno. U četvrtak 10. studenog u 20 sati udruga Sretna misa organizira omaž velikanu hrvatskog pjesništva Tinu Ujeviću, o Tinu uz vino, u Lepijav kafe baru Ujevićeva 3. U petak 11. studenog udruga Trilikum organizira Martinje u Zaprešićkom kraju, u društvenom domu Luka s početkom u 19 sati.